Ovo je trebalo služiti kao antidrndanje za telefon. Stavimo telefon u ovo, stavimo rukavicu u džep i trebalo je sve da funkcioniše teoretski. Ali telefon je ispao odmah čim se malo krenuo trčati. Današnji video je u vezi motivacije. Pa evo, izvolite. Ovaj video može promijeniti tvoj život. Malo se ljuljite, nema veze. Današnji video je na temu moć vjerovanja. Ajmo krenuti. Tony Robbins je napravio jedan užasan dobar video koji baš pogađa srž moć vjerovanja. On je napravio jedan model koji ću vam sad pokazati, ja sam to malo nacrtao ovdje vidite. Znači imamo potencijal, djelovanje, znači djelo, rezultati, vjerovanje. Tony Robbins vjerovanje više ovdje u ovom modelu opisuje kao izvjesnost, znači sigurnost da će se nešto desiti. I to je jako bitno, znači biti siguran da će se nešto desiti. O čemu se radi? Ljudi koji vjeruju, oni i uspiju. Bogati postaju bogatiji, siromašni siromašniji. To je taj neki momentum koji jednostavno kad ti krene. A kad ti ne ide nikako, ni naopako. O čemu se radi? Znači da ukratko pokažem, svako od nas ima beskonačno mnogo potencijala. Koliko djelujemo, ovisi o ovom ovdje, koliko vjerujemo u to. Ja ću uzeti primjer sebe. Ja sam vjerovao da imam potencijala, djelovao sam i dobio sam rezultate. Vidite ovu sliku kad sam krenuo, to je prvi dan, to je prije 3 godine i 1 i još nešto mjeseci bilo. Vidite taj blagi osmijeh na tom licu. Znate zašto imam taj blagi osmijeh? Iako nisam zadovoljan svojim tijelom, svojim salom, taj osmijeh je doslovno tu zato što sam ja vizualizirao, znači vjerovao. I to je jako moćan alat kad znate 100%. Vizualizirao sam kakav će biti za par mjeseci. I o čemu se radi? Ja sam vjerovao, vizualizirao, znao, bio siguran, bio izvjestan. Jel se kaže izvjestan ili izvjestan? Nemam pojma. Ja sam vjerovao i bio 100% siguran šta ću ja postići. Koji ću ja rezultat? Ja sam svoje rezultate već unaprijed zamislio i stvorio ih u glavi. To je moć vjerovanja. Sve materijalno stvorimo prvo ovdje u glavi. Ja sam stvorio rezultate u glavi, ja sam sebe već vidio za par mjeseci. I znao sam da imam beskonačan potencijal i time sam djelovao, ali djelovao pravo. I ovdje je najveća razlika. Djelovanje, kad ne vjerujete u nešto normalno, nećete djelovati nikako. Kad vjerujete u nešto, kad ste sigurni, izvjesni, kako to Tony Robbins kaže, you will take massive action, znači poduzimat ćeš masivne akcije, masivna djela. Kako god. Ljudi koji vjeruju, koji znaju, koji vizualiziraju, koji ja što sam tada radio, oni djeluju masivno, djeluju intenzivno, djeluju jako. Ljudi koji ne vjeruju u nešto, oni kažu nikad ja neću to, oni normalno ne djeluju. Opasno je za ljudi koji su između, koji su malo mlaki ovako. I kod njih se stvori nešto jako ružno. Oni onako vjeruju, recimo u ovom slučaju za teretanu, onako djeluju, a onako djelo ne stvara rezultate. Ti rezultati, znači nismo stvorili rezultate, ubijaju vjeru. I time ta osoba misli da nema potencijala i time još manje djeluje i još gore rezultate dobiva. Još manje vjeruje i to sve ide u krug, nizbrdo, I zato nemojte dopustiti da idete u vjerujte u ono što želite. Bilo to teretana, bilo to bilo šta drugo. Znači morate biti 100% sigurni da to hoćete. Ili jasno? I još jedna stvar. Dok sam slušao 7 navika,
čovjek je rekao ono što znate, ono znanje koje imate vrijedno. Najbolje da ga učite tako što ga drugima objašnjavate. Ja sam sad ovaj koncept Tony Robbinsa pokušao da objasnim vama i nadam se da ćete i vi to znanje dijeliti dalje, da se širi. Nemojte zaboraviti, budite dobri jedni prema drugima. Šerajte ovaj video, lajkajte ovaj video i hvala svim subscriberima. Budite dobri još jednom jedni prema drugima. Ćao!